Na javnoj raspravi stanovnici Lastova poduzeli prve korake za rješavanje problema i bolje uvjete života na otoku. Župan Nikola Dobroslavić za LTV kaže, treba biti vrlo pošten i reći, teško je živjeti na Lastovu. Građanima poskupio pokaz, a tvrtka Libertas dodatno plaća posebne registracijske oznake s garažnim brojem autobusa. Građani još uvijek nezadovoljni radom pametnih semafora, posebno onih na stadionu Lapad, kako kažu, nisu usklađeni što može dovesti do problema u prometu. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Na Lastovu se održala javna rasprava oko problema koji muče otočane, a ima ih nažalost puno. Između ostalog, mladi odlaze na školovanje van otoka, a stariji nemaju adekvatnu zdravstvenu skrb. Mladi odlaze na školovanje, često se ni ne vrate. Stariji ostaju, ali bez zdravstvene skrbi koja im je nužna. To su samo neki od problema koji muče mještane Lastova, zbog čega je napravljena anketa među stanovnicima, ali i javna rasprava, sve u sklopu projekta Watch Dog Lastovo. Na raspravu se odazvalo 40-ak ljudi, što je za Lastovo popriličan broj. Zaključak javne rasprave je da moramo više raditi na našim pravima kao pacijenti, zato što javno zdravstvo nije dostupno na otoku na način kako bi trebalo biti, znači u vezi palijative, patronaže, njege u kući. O izazovima života na Lastovu dobro je obavještena i županija. Pa treba biti vrlo pošten, teško živjeti na Lastovu. Zato županija između ostalog podržava udrugu Val koja je organizirala ovu javnu raspravu, a radi sa starijim osobama i svakodnevno im pomaže. Mi smo razmišljali na Lastovu i o jednom domu za starije. Međutim, teško je to realizirati. Problem je i sa odgovarajućim zgradama. Problem je i sa održavanjem kasnije toga doma, jer nije sigurno da bi samo stanovništvo s Lastova moglo puniti taj dom, a isto tako nije sigurno da bi ljudi iz drugih područja išli na Lastovo. Ne zato što na Lastovu ne bi bilo lijepo, dapače, to je predivan dio naše županije. Međutim, kad odete u dom za starije negdje daleko, onda je to problem obitelji, posjeta i kontakata. Isti problem imaju zapravo i mještani Lastova, jer im je najbliži dom na Korčuli, a u starijoj dobi ne žele mijenjati okruženje. A ima još puno problema za koje se zapravo ni ne zna. Skoro nikad nismo izašli prema vani s tim problemima. Znači, dosta smo pasivni, dosta smo, znači, participacija naša nije velika kad se gleda svijet van otoka. Tako da tu moramo učiniti neku promjenu, moramo malo više izaći prema vani i vjerujemo da će institucije i drugi pojedinci da će imati razumijevanja kada im objasnimo naše probleme. A uz one probleme koji muče starije sugrađane, tu su i oni koji muče mlade. Srednje škole nema, tako da odlaze u Split, Dubrovnik ili na Korčulu i jako malo dolaze doma. Imali smo inicijativu da bismo napravili jedan učenički dom na Korčuli, u Korčuli, gradu Korčuli, i da bi tamo, dakle, učenici koji bi išli na Korčulu, koji bi se odlučili ići na Korčulu u školu, da bi tamo mogli preko tjedna i ostati, spavati, jeli, i biti u domu, a onda bi se eventualno preko vikenda mogli vratiti kući. To nam je bila odlična varijanta da ti ljudi ostanu emotivno vezani za svoj otok. Jer Lastovo je predivno, samo je teško živjeti. A na javnoj raspravi zaključeno je i da će se raditi na tome da srednjoškolci imaju prilagođen raspored petkom, kako bi češće mogli dolaziti na Lastovo i provoditi vrijeme s obitelji, a pokušat će mi se prilagoditi i trajektne linije. Planiraju se i dodatne akcije, sve s jednom svrhom, poboljšati život stanovnicima Lastova. Građani i dalje nisu zadovoljni radom pametnih semafora, posebno onima na stadionu Lapad. Donosimo njihove komentare.
Od kad su postavljeni pametni semafori unose konfuziju, posebno među pješake. Nakon što nije radila zvučna signalizacija, kvar je otklonjen. Međutim, građani primjećuju još propusta. Pa evo, primijetila sam prvo kad pritisnem da je dosta veliko čekanje dok se pojavi, pa onda pritišćem više puta, ne znam hoće li se upaliti, kad će se upaliti, pa je, svakako je nekakva zbrka i ovo što ste rekli. Nisam u puno puta obadala, ali sad kad se prisjetim, da, često krenem i vidim da idu sa ove dvije strane. Katastrofa ovdje, 12 smjerova je tu. To treba rješavati što prije, jer svak vozi auto, pješaka nas je jako malo, prema tome je katastrofa. Ne za sada, ne, dugo ga čekam. Ovaj stane i čeka. Mi prolazimo na crveno. Semafori nisu ni usklađeni, pa se tako vozačima upali zeleno, a pješacima tek par sekundi nakon, što dovodi do konfuzije u prometu, ali i do potencijalno opasnih situacija. A sezona tek treba početi. Pa sigurno da će biti problematično, a više će biti možda i opasno. To je nekako. Čini mi se da bi moglo biti opasno i za starije ljude dok... Možda dok primijete, dok skontaju za djecu, svakako, a i nastat će gužve. Opet će nastati i redovi, auto će možda ostati na pola, tako da bit će sigurno. Ako se možda to ne riješi ili u brzini ili u izmjeni svjetla pod udornosti, možda će se nešto riješiti lakše. Pa vidim ja kako sviraju, kako jedni drugim idu, pješak čekaju po dva puta, isti auti prođu da bi pješak prošao jedan. Iz grada Dubrovnika do zaključenja priloga nismo dobili informaciju jesu li primijećene neusklađenosti na semaforima, pa tako ni hoće li se otklanjati. Ali zbog sigurnosti pješaka nadamo se da će se to dogoditi. Ukupno 47 Libertasovih autobusa nosi skuplje registarske oznake, a planiraju ih još. Krajem godine iz Libertasa su obavijestili kako tvrtka posluje u minusu i kako zbog inflacije poskupljuje gradski pokaz za građane. Pitali smo i građane za komentar. Na novim Libertasovim autobusima moguće je primijetiti i posebne registracijske oznake, rađene po narudžbi s garažnim brojem i inicijalima LD. S obzirom da je početkom godine gradski pokaz poskupio, a iz tvrtke Libertas pravdali su poskupljenje pokaza poslovanjem u minusu i inflacijom, građani smatraju kako registracijske oznake s garažnim brojem nisu nužne. Isto je puno, 100 kuna je poskupio, isto je to previše za građane. To bi mogli uključiti, a ne poskupiva građanima. Jako skupo, samo što mi penzioneri smo... Eto, mi imamo besplatne pokaze, možemo to zahvaliti gradu, a mislim ovo je pretjerano. Tvrtka Libertas odgovara je li se moglo na taj način uštedjeti. Koriste se registracijske oznake na dijelu autobusa koje su unificirane sa garažnim brojem samog vozila. U ukupnosti naše flote možemo reći da je 47 vozila sa registracijskim oznakama koje se podudaraju sa garažnim brojem, a cijena pojedinačne registracijske oznake za 213 kuna veća od one koja bi bila nasumično dodijeljena svakome vozilu. Ono što se postiže sa ovakvim procesom jest unifikacija garažnog broja i same registarske oznake, kao što smo rekli, olakšavanje unutarnjih postupaka unutar same tvrtke koji će ubrzati neke procese, pojednostaviti ih, učiniti ih učinkovitijima, što u konačnici će osjetiti i osjećaju već i sami korisnici naših usluga. Iako je nabava novih autobusa sufinancirana od strane Europske unije, tvrtka Libertas financirala je posebne registracijske oznake. Mislim da nisu potrebne. A slušajte, mi što god rečemo, oni su to već napravili, znači faktički da od toga nema ništa. Mi se možemo i buniti, iako to nije u redu, na sve ove cijene i sve ovo, po meni to nije u redu. To je zapravo, možemo gledati kao ulaganje, pojednostavljivanje i povećanje brzine kako bi bili što učinkovitiji i što više na korist svim korisnicima naših usluga i samim građanima. Iako građani smatraju kako je takva vrsta registracijske oznake nepotrebna u vremenu inflacije, iz Libertasa su poručili kako planiraju i u budućnosti nastaviti s ujednačavanjem registracije autobusa s garažnim brojem. Turistička i ugostiteljska škola organizirala je panel raspravu sa dubrovačkim poduzetnicima koji su svoja iskustva podijelili sa učenicima škole, ali i švedskim učenicima.
Koje će karijere u turizmu biti tražene u budućnosti? Kakve mogućnosti za poduzetništvo se nude? Kako planirati dugoročno u turističkom poslovanju? Na ta i još druga pitanja odgovarali su lokalni poduzetnici na panel raspravi za učenike turističke i ugostiteljske škole i učenike iz švedske turističke škole. Ovo danas što organiziramo je prvenstveno kratka razmjena učenika iz Švedske, iz Borgar škole, koji su došli u posjet, sedmodnevni posjet našoj školi. Osim posjeta našim prostorijama, novo uređenoj školi, obišli su još par gospodarstava. I danas će zajedno sa predstavnicima hotelskih kuća, lokalnim poduzetnicima saznati koje su ideje, izazovi koje poslodavci dobivaju tijekom zapošljavanja, osmišljavanja i uključivanja novih ljudi na radna mjesta. Zapravo glavna poruka je da nema nekakve prokušane formule, da nema sigurnosti, da nema nekakvih, ajmo reći, recepata za uspjeh, da je rizik jedna bitna stavka i odvažnost onoga što čini uspjeh mogućim i da zapravo sve nekakve nove stvari koje nas čekaju i sve ono što smo smatrali da su poslovi budućnosti već se sada događa, a tome se zapravo najbolje prilagoditi i to je jedini recept za uspjeh, prilagodba. Svakako se slažem sa ovom prilagodbom i zapravo možda i skrenuti pažnju nekakvim svojim primjerom, jer sam možda tu najbliži godinama, nedavno sam bio u njihovim cipelama što se reče, i zapravo to da je vrlo važno i tražiti, pitati pitanje, tražiti te konekcije, da zapravo granice gdje počinje ugostiteljstvo, a gdje završava nešto drugo su vrlo, vrlo onako pomiješane, blurred, reklo bi se, tako da zapravo kroz ta pitanja, kroz angažman njihov u bilo kojem segmentu što ih interesira, naročito u ugostiteljstvu, da mogu dobiti jako, jako puno. Biti mladi poduzetnik u Hrvatskoj ili u Švedskoj nije isto, a upravo je panel rasprava trebala učenicima proširiti vidike i upoznati ih s različitim načinima vođenja poslovanja. U Švedskoj imamo jedan predmet koji se zove poduzetništvo, gdje učenici na početku školske godine moraju otvoriti svoju firmu i za uprave moraju otvoriti bankovni račun, moraju registrirati se, moraju na poslovnu ideju, znači moraju sve to napraviti kako, baš ono po protokolu, i taj predmet imaju cijelu godinu i oni tu godinu ne moraju dolaziti baš na ta, kad je vrijeme u nastavi, zato ne moraju dolaziti na nastavu, ali moraju raditi sa prodajom, sa marketingom, sa svim, i većina njih stvarno ostvari veliku dobit. Recimo, imali smo prije koju godinu tako tri učenice koje su imale svoju firmu, su osnovale nekakve pojaseve, su napravile, i na kraju školske godine već su imale toliku dobit da su se počastile putovanjem na Kanarske otoke. Znači, čisto da se stvara to poduzetništvo u mladim ljudima, da se ne mora čekati da neko drugi misli na njih. Nakon razmjene poslovnih iskustava panelista, učenici su imali priliku i sami osmisliti neki turistički produkt i međusobno surađivati i družiti se. I'm interested to hear about their story. Zanima me čuti priče današnjih panelista, veselim se tome. Mislim da turisti posjećuju Švedsku iz drugačijih razloga nego Hrvatsku. Ovdje dolaze radi sunca i mora, a mislim da Švedsku uglavnom dolaze možda zbog hladnoće. Maybe the cold? Or, yeah, Nadam se da ću ovdje čuti što više iskustava poduzetnika i veselim se tome. Dobro je da se malo van škole isto sporazumijevamo sa drugim nekim učenicima i sa nekim učenicima koji nisu možda iz Hrvatske, i čisto da proširimo neke svoje vidike. Organizator panel rasprave je Turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik. U sklopu projekta uspostava regionalnog centra kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu Dubrovnik. Na sjednici gradskog vijeća ovaj tjedan govorilo se i o odlaganju otpada u gradu. Tako nam u drugoj polovici ove godine stižu otpadomjeri, a odlagališta će pod video nadzor. Provjerili smo ih hoće li sve to promijeniti navike građana. Na sjednici gradskog vijeća početkom tjedna povuklo se pitanje cjenika za prikupljanje i odvoz otpada, pogotovo u usporedbi s drugim čistoćama u Republici Hrvatskoj. Cjenik se u Dubrovniku nije promijenio već 10 godina. Jedan od razloga zašto još uvijek nije krenula primjena, jer smo zaključili zapravo da bi uz sve ove inflacije i sve ovo što se događa, primjena novog cjenika drastično povećala troškove života naših sugrađana, i mi smo svi svjesni toga.
I onda smo se odlučili da ipak malo zastanemo sa cijelim tim postupkom kako ne bi bio istovremeno velik udar na naše sugrađane. Ta odluka, kako gradonačelnik kaže, uzrokovala je novi deficit u čistoći. U drugoj polovici godine planira se uvođenje sustava otpadomjera, što će biti dodatno ulaganje za grad. Ti uređaji dodatno će olakšati određivanje cjenika. Svaki korisnik otvara uređaj prislanjanjem korisničke kartice te ima mogućnost odlaganje 20 litara volumena miješanog komunalnog otpada po otvaranju. Završetkom obračunskog razdoblja utvrđuje se količina predanog otpada množeći broj otvaranja sa zapremninom uređaja, to je 20 litara. I na osnovu toga se određuje varijabilni dio cijene usluge. No kako bi se spriječilo nepravilno odlaganje otpada, kojeg bi nakon uvođenja novog sustava moglo biti još više, na odlagališta će se postaviti kamere. Postavljanje kamera za nadzor odlagališta otpada na javno-prometnim površinama ima ulogu sprječavanja skrivljenog ponašanja korisnika u vidu nepropisnog odlaganja otpada bez korištenja korisničke kartice, ostavljanja drugih vrsta otpada uz odlagališta, pogotovo glomaznog otpada, što je Zakonom o otpadu strogo zabranjeno, te zaštitu opreme na odlagalištima od vandalskog postupanja. Naravno, sve ovo utjecat će na navike odlaganja građana. Pa možda bi bilo dobro, možda ne. Za nekog da, za nekog ne. U potpunosti. To je trebalo još puno prije napraviti. Jer ovo je žalosno što sve rade. Jer ovdje ljudi ima svakakvi sa strane. Nema njih ni osjećaja, ni za grad, ni za čistoću, ni za ništa, sinko moj. Sve ovo čeka nas u drugoj polovici godine, kada će se pokazati mogu li otpadom jer i nadzor odlagališta riješiti probleme čistoće. Ivanu Pavličeviću povjeren je još jedan petogodišnji mandat načelnika policijske uprave Dubrovačko-neretvanske. Nakon provedenog internog oglasa za imenovanje rukovodećih policijskih službenika u Ministarstvu unutarnjih poslova na radno mjesto načelnik policijske uprave, Ivan Pavličević je ponovno imenovan načelnikom policijske uprave Dubrovačko-neretvanske na mandat od 5 godina. Od ukupno 2 zaprimljene prijave obje su bile valjane, a kandidati su pristupili prvo pismenom dijelu testiranja, potom i razgovoru radi utvrđivanja njihovih stručnih znanja i viziji budućeg rada na mjestu načelnika policijske uprave. Rješenje o imenovanju Pavličeviću je danas uručio načelnik uprave za posebne poslove sigurnosti i pomoćnik glavnog ravnatelja policije Miljenko Radnić. Gost današnje emisije na dnevnoj bazi je župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobroslavić. Govorimo o dnevnoj bolnici u Metkoviću, poboljšanju života na otocima i brzoj cesti kroz rijeku Dubrovačku, za koju župan ističe da ne vidi razlog zašto se netko protivi takvom prioritetnom projektu, ali ipak ističe kako treba pričekati mišljenje stručnjaka. Sačekajmo studiju utjecaja na okoliš, tu će biti u javnoj raspravi uključeni svi građani, sve udruge, sve učilište, svi mogu naravno dati svoje komentare i ti komentari će se zajedno sa strukom koja izrađuje studiju razriješiti na određen način, dakle sve javno. A parking Gradeljević danas je zatvorio svoja vrata. Podsjetimo, još u studenom prošle godine gradska tvrtka Sanitat raskinula je ugovor sa dotadašnjom tvrtkom B2 Kapital i time je Sanitat izgubio oko 150 parkirnih mjesta. Prostor parkinga Radeljević od tada ima novog vlasnika, tvrtku Azori Dubrovnik. Od kraja studenog do danas građani su mogli parkirati na Radeljeviću, ali jutro su vrata parkinga zatvorena, propušta se tek manji broj određenih vozila. Uvođenjem izvođača u posao danas su započeli radovi na uređenju školskog trga u Pločama. Radi se o projektu vrijednom 260.000 eura plus PDV. Radove će izvesti najpovoljniji ponuditelj u procesu javne nabave, tvrtka Doko građenje d.o.o. s rokom dovršetka od 180 dana. Odmaci u planiranoj dinamici početka projekta dogodili su se među ostalim jer za veći dio postojećih podzemnih instalacija koje su građene 50. godina ne postoji snimak izvedenog stanja, zbog čega iskopima prvo morao biti utvrđen njihov položaj. Također radove su odgodili nedavno završeni radovi na na ovom dijelu, čime su se ostvarili preduvjeti za početak radova na školskom trgu. Projekt obuhvaća uređenje školskog trga i dijela ulice Tina Ujevića ispred srednje škole Andrije Kačića Miošića i osnovne škole Vladimira Nazora. Radovi među ostalim podrazumijevaju izvedbu armirano-betonskih potpornih zidova, izvedbu novih parkirališnih zona na rubnim dijelovima obuhvata, te uređenje i održavanje dijela ulice Tina Ujevića s novom prometnom signalizacijom u cilju smirivanja prometa u zoni ispred škola. Sinoć u 5. lađi u Lazaretima održano je predavanje na temu školovanje žena u Dubrovniku.
Riječ je o predavanju koje je bilo u organizaciji Dubrovačke baštine, a obuhvatilo je školovanje žena od 1876. do 1920. godine. Predavanje je održala doktorica znanosti Darija Vučijević. U sklopu obilježavanja ožujka kao mjeseca žena u povijesti imali smo večeras vrlo dobro predavanje doktorice Vučijević, a prošli tjedan smo imali predavanje doktorice Monike Grdića-Asić koja je govorila o školovanju žena na visokim učilištima, prvim školovanju žena na visokim učilištima u Europi. O povijesti školstva je pisalo nekoliko autora, ali o ženskom školovanju i tom aspektu žena nije do sad bilo provedeno istraživanje i nismo imali pisanog traga. Tema je jako široka, interdisciplinarna, možemo je sagledavati i kao povijest školstva i kao povijest žena, kulturna povijest, gospodarska povijest, dakle sa puno različitih segmenata, zanimljiva je, meni posebno draga i ja zaista uživam kada radim nešto po pitanju ove teme. Zanimljiva činjenica jest da se učiteljice do 1918. godine nisu smjele udavati. Znači, drugim školskim zakonikom iz 1888. godine ozakonjen je civilni celibat učiteljica. Dakle, učiteljicama nije bilo dozvoljeno udavanje, jednostavno jer se smatralo da žena ne može, nije sposobna fizički, psihički i mentalno obavljati dva posla. Dakle, ne može biti savjesna zaposlenica, učiteljica i istodobno biti majka, kućanica i supruga. Vučijević ističe kako je taj zakon apsurd, te se nije smio nikako dogoditi, a i znatno je unazadio školstvo. Ipak, od tada do danas školstvo se promijenilo. A definitivno smo pošli naprijed, pomaci su već uočljivi i u to vrijeme, ali mislim da još daleko od one prave i ravnopravnosti koja bi trebala biti u odnosu na žene. Sljedeće predavanje u organizaciji Dubrovačke baštine održat će se kroz mjesec dana na temu Lazareta. A servisne informacije donosimo u rubrici Libertas Info. Sukladno uputama Odjela za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije, a zbog povoljne epidemiološke situacije u svezi sezonske gripe, ovim putem obavještavaju da su dozvoljene posjete pacijentima u Općoj bolnici Dubrovnik od jučerašnjeg dana 22. ožujka. U sklopu projekta rekonstrukcije place u Gružu trenutno su u tijeku zemljani radovi, odnosno radovi iskopa jama i pripreme terena. Obzirom na blizinu mora i dubinu iskopa dolazi do stalnog prodiranja mora u iskopane jame. Kako bi se rad odvijao u suhim uvjetima, provodi se povremeno ispumpavanje mora u oborinsku kanalizaciju koja ima ispust u more. Za vrijeme trajanja navedenih radova dolazit će do povremenog zamućenja mora u zoni place, izvijestili su iz gradske uprave. Dežurna ljekarna je Gruž. Objavljen je novi plan Europske unije za zabranu dizelaša i benzinaca, više u poslovnim minutama. Europska komisija predložila je dozvolu prodaje novih automobila s motorima s unutarnjim izgaranjem i nakon 2035. ako su na klimatski neutralna e-goriva, pokazao je dokument objavljen u utorak u koji je uvid imala jedna britanska agencija. Komisija je sugerirala da bi takva vozila mogla biti među dopuštenima od 2035. pod uvjetom da se novim tehnološkim rješenjima onemogući njihova vožnja ako se koriste druga goriva, a ne ekološka, proizlazi iz prijedloga komisije Njemačkom ministarstvu prometa. Ono je u ponedjeljak priopćilo da razgovori s komisijom o planiranoj zabrani novih motora s unutarnjim izgaranjem od 2035. napreduju, no da ne može reći kada će dogovor biti postignut. Jedna velika društvena mreža sprema se na promjene koje se sigurno neće svidjeti velikom broju korisnika, više u Libertas hashtagu.
društvene mreže koje danas koristimo su besplatne, iako danas sve više njih uvodi pretplatu za određene opcije, no to ne znači da korisnici ne plaćaju cijenu korištenja na jedan drugi način. Taj način su naravno oglasi, a oglase na Facebooku, Instagramu, YouTubeu nitko ne voli jer im kvare iskustvo korištenja platformi. Upravo zato korisnicima Instagrama neće se svidjeti jedna promjena koju uskoro mogu očekivati na toj društvenoj mreži. Naime, na ovoj platformi prikazivat će se još više oglasa. Meta je najavila kako počinje s testiranjem prikazivanja oglasa među rezultatima pretraživanja, a nakon početne testne faze, ova će opcija postati dostupna korisnicima diljem svijeta. Iako još nije poznato kada će to biti, izgleda kako će se novi oglasi na Instagramu svima pojaviti tijekom sljedećih mjeseci. Ti oglasi naravno bit će povezani sa sadržajem pretraživanja, tako da ako tražite objave na Instagramu vezane uz putovanja, na vrhu rezultata pretraživanja prikazivat će se oglasi turističkih agencija, odnosno ostali oglasi vezani uz turizam i putovanja. Kako korisnici ne bi pomislili kako je riječ samo o rezultatu pretraživanja, a ne o reklami, ispod imena profila stajaće oznaka sponzorirano, slično kao što iznad prvih rezultata pretraživanja na Googleu stoji ista obavijest. Još jedan novitet koji Instagram priprema jest Reminder Ads, putem kojeg će poslovni korisnici jednostavnije moći najaviti, obavijestiti i podsjetiti korisnike o nekim događajima koji bi mogli biti zanimljivi. Korisnici kojima su takve najave eventa zanimljive mogu pristati na primanje budućih objava i najava vezanih za te događaje. I ostatak dana vedro i toplo, vremenska prognoza. Danas pretežno sunčano, iznad prosječno toplo, vjetar u prvom dijelu dana uglavnom slab, popodne umjeren jugozapadni i jugoistočni, najviša dnevna temperatura od 19 do 24 Celzijeva stupnja. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 19, Župa Dubrovačka, Gruda i Cavtat 17 Celzijevih stupnjeva. Korčula 16, Trsteno i Metković 19, Mljet 14, Lastovo i Ston 17, Ploče 18 Celzijevih stupnjeva. Sutra barem djelomice sunčano, osobito na jugu, istoku te i dalje iznad prosječno toplo. Zapuhaće umjeren jugozapadni vjetar, a na Jadranu i jugo. Najniža temperatura uglavnom između 8 i 11 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna većinom od 18 do 23 Celzijeva stupnja. Na području cijele zemlje nastavlja se razdoblje stabilnih vremenskih uvjeta i povoljnih biometeoroloških prilika. Sunčano vrijeme i ugodne temperature zraka mnogi će iskoristiti za boravak na otvorenom, što će blagotvorno djelovati na njihovo raspoloženje. Pritom, osobito kroničnim srčanim bolesnicima savjetuje se izbjegavanje suvišnih napora i slojevito odijevanje zbog razlike jutarnjih i dnevnih temperatura zraka. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednim vijestima Libertas televizije. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.